Alma je regrutirao sve najveće zvijezde da idu na misiju za Rahemlu. Zoramci su siromahi izbacili iz svojih sinagoga zbog njihova siromaštva. Isti su ti Zoramci jednom tjedno stali na rame Umpton i hvalisali se svojim vrlinama. Ostatak tjedna ignorirali su Boga. Uvjereni u svoju pravednost, ovi pojedinci nisu željeli učiti riječ Božju. No siromasi su potražili Almu i pitali ga kako da štuju Boga kada im nije dozvoljeno ući u crkvenu zgradu. Alma je podučavao da svoje štovanje Gospodina ne bismo trebali ograničiti samo na crkvu i samo na nedjelju. Alma je one koji su ga slušali ohrabrio da budu ponizni i otvoreni za isprobavanje riječi Božjih. Alma je riječ usporedio sa sjemenkom. Kada zasadite sjeme i njegujete ga, ono izraste u stablo koje može dati ploda. Iskoristimo li Božje riječi da nas vode, pozitivne promjene u našim životima osnažit će našu vjeru u Boga. Kao i kod uzgajanja stabla, gajanje vjere također zahtijeva strpljenje i marljivost. Alma ih je također podsjetio kako je Zenos poučavao da se molimo Bogu na svim mjestima. To je jednostavna stvar, ali jednostavne nas stvari mogu spasiti. Kao kad je Mojsije rekao Izraelcima da pogledaju uzdignutu zmiju. Nažalost, mnogi tu nisu htjeli napraviti, te su bili uništeni. Ponekad zaboravljamo činiti one malene stvari koje nas mogu spasiti. Amulek je tada podučavao kako je Mojsijev zakon ukazivao na Kristovo pomirenje i kako će njegovo povjerenje ispuniti zakon. Amulek je također spomenuo molitvu, te je one koji su ga slušali ohrabrio da se mole bilo gdje, iako bi se ponekad trebali moliti i u svojim srcima. Oni koji su im uzvjerovali otišli su živjeti sa narodom Amonovim. Neki su svojom voljom tamo otišli, a neke su Zoramci izbacili. Ostatak Zoramaca bio je zloban, te su pisali Amoncima govoreći im da ne pomažu zoramskim preobraćenicima, kojima je pomoć bila potrebna. No Amonov se narod nije mogao zaustaviti. Kada su inzistirali na tome da se izbjeglim Zorancima pomogne, osvetoljubivi su Zoramci počeli surađivati s Lamancima kojući plan napada na Amonce. Amonovi su ljudi preseljeni u Melek, kako bi nefijska vojska u pripremi za kombinirani napad lamanske i zoramske vojske mogla u Jeršanu postaviti kamp.